Davore, što se događa trenutno na Buškom jezeru kada je u pitanju i riblji fond, a i voda? Evo, trenutno nalazimo se na Tomislavgradskoj strani, znači mjesto Prisoje na starome mostu. Kao što sami vidite, u tijeku smo nekog spuštanja jezera, sada ostaje znači nizak vodostaj i ostaju same lokve u kojima ostaje neka količina ribe, mi nešto smo premjestili, nešto je ostalo. I ona ostaje, ugiba i nesvjesni smrad se događa ovdje mještanima i tuda u okolici. Šta inače znači, evo, za vas ova sezona, je li izgubljena, nije li izgubljena, koliko posjećuju ribari? Što se tiče ove sezone, ona je izgubljena, znate sami zašto, zbog same korone i zbog samog ispuštanja jezera. Znači, mi faktički sada dnevno imamo 2, 3, 4 posjeta ekipa, znači to je faktički ništa. Znači, mi smo, tako rekuć, ova godina je nama uništena što se tiče same ribolovne sezone. Mlađi je ostala na suhome? Što se tiče mlađi, sami ti pojedine vrste ribe, znači, ove godine što se tiče, znači, uništen je sami mrijest šarana i babuške, znači, samo nešto je ostalo, znači, mrijesta smuđa, samo zato ostalo je zbog toga što je on ranije se mrijesti. Znači, 3. mjesec i onda je on zbog toga, njemu je uspio mrijest. Ova ostala riba sve je propala.